Dobrodošli poštovani gledatelji, vrijeme za dnevničke minute Evo naših današnjih naglasaka. Đakovački mali i srednji poduzetnici potpisima ugovora s gradom osigurali više od 2 milijuna kuna povrata uloženih sredstava u ovoj godini. Održana zadnja ovogodišnja sjednica Belomanastirskog gradskog vijeća, gradonačelnik zadovoljan realizacijom velikog broja projekata. Osječki pravni fakultet slavi rođendan od ustroja do danas, na njemu diplomiralo više od 10.000 studenata. Nakon dužeg vremena diploma pravnika opet tražena na tržištu rada. Poštovani, dobrodošli još jednom na početku. 188 đakovačkih malih i srednjih poduzetnika potpisalo je 222 ugovora s gradonačelnikom Marinom Mandarićem, čime su si osigurali povrat uloženih sredstava kroz 2022. godinu. Ukupan je iznos nešto viši od 2 milijuna kuna, a valjamo dodati i potpore u poljoprivredi vrijedne 600.000 kuna. Đakovačka je gradska uprava odustala od takozvanog modela najbržeg prsta i odlučila se na kriterije putem bodovanja, smatrajući taj način puno pravednim za poduzetnike. Vremena velikih industrija koje zapošljavaju velik broj radnika uglavnom su iza nas. I dalje postoje dobri i kvalitetni primjeri, no na tržištu je više malih i srednjih poduzeća koja su, barem u ovome dijelu Hrvatske, na sebe preuzela najveći dio gospodarske aktivnosti. Svjesni toga, u Đakovačkoj gradskoj upravi i ove su godine odlučili pomoći upravo njima. Ukupno 188 korisnika, potpisali 222 ugovora, vrijednosti nešto preko 2 milijuna kuna. Evo, grad Đakovo i ove godine nastavlja zapravo dobru praksu podupiranja malog i srednjeg poduzetništva uz ovih preko 2 milijuna kuna. Još je uz to ugovoreno i 600.000 kuna potpora u poljoprivredi. I time zapravo zaokružujemo onaj naš, i kako je bilo planirano proračunom, 2.600.000 kuna potpora, znači, u poljoprivredi i gospodarstvu. Često znamo čuti kako je razvoj gospodarstva, koje onda osigurava dodatna i sigurna radna mjesta, najbolja demografska mjera. Istovremeno zaposleni roditelji trebaju imati sigurno mjesto na kojem će ostaviti svoje dijete. Kako bi njihove usluge bile što bolje i kvalitetnije, na ovaj gradski natječaj prijavio se i Đakovački vrtić. Prijavila sam se na javni natječaj grada Đakova, koga svesrdno podržavam i ja vjerujem i svi poduzetnici našeg grada. Meni će ta sredstva doći za jako dobro, za poboljšanje statusa cijelog vrtića, za novac je već utrošen za nabavu didaktičke opreme i za još neke stvari koje će u svakom slučaju olakšati meni kao poduzetnici poslovanje. Slične mjere poput ovogodišnjih isplanirane su i u Đakovačkom proračunu za nadolazeću godinu. Ako bude situacija nepromijenjena, odnosno ako uobičajena, kad smo imali period korone, tad smo i naše mjere zapravo malo restrukturirali ih u skladu sa potrebama, tako ćemo i iduće godine, ako se pokaže da bude eskalirala ova energetska kriza, eventualno možda povećanjem nekih cijena, onda ćemo opet razmisliti da naše potpore možda usmjerimo i u tom smjeru. No, vidjet ćemo šta će biti. Evo, zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske, do 3. mjeseca fiksirane su sve cijene. Valja podsjetiti da mi zapravo energente i kućanstva i poduzetništvo plaćamo debelo ispod tržišne vrijednosti i nadamo se da će tako na tim razinama ne ostati iduće ljeto. Đakovačka gradska vlast odustala je od modela najbržeg prsta kada je riječ o dodjeli potpora. Odustali smo od one metode tko prvi preda njemu potpora. Uspjeli smo razraditi sustav bodovanja i evo, drago mi da je on primijenjen prvi put pri ocjenjivanju potpora ove godine. To je sustav koji je i pravedniji i praktičniji i bolji, i evo, drago mi što grad Đakovo odustaje od one jednostavne metode najbržeg prsta. Recimo na kraju kako se ove potpore dodjeljuju za već ostvarene investicije. Stoga svi oni koji planiraju prijavu 2023. godine neka čuvaju svu potrebnu dokumentaciju i račune. Na posljednjoj sjednici u 2022. godini vijećnici Belomanastirskog gradskog vijeća usvojili su završni rebalans proračuna koji je sada na razini od oko 105 milijuna kuna. Gradonačelnik Tomislav Rob istaknuo je zadovoljstvo realizacijom velikog broja projekata obzirom se radi o kriznoj godini u kojoj je samo cijena energenata porasla za više od 30%. 2022. godina bila je izazovna za sve, pa i za funkcioniranje jedinica lokalne samouprave u kojima je planiranje troškova bila gotovo nemoguća misija uz korona krizu te rat u Ukrajini koji je pokrenuo sveopću gospodarsku inflaciju i rast cijena. No u Belom Manastiru uspjeli su održati se iznad površine vode.
Dosta toga je provedeno, zadovoljni smo u ovoj kriznoj godini, s obzirom da evo, pogledajte samo i cijene energenata, ona je na razini predviđena 970.000 kuna, bila je 600-650, tako da su energenti dosta nam zadali problema ove godine, ali sve ono što smo planirali u pravilu smo izveli, pri kraju je gradski športski park, polako završavamo veliku jednu priču. Iako su i u Belom Manastiru provedeni brojni projekti koji podižu energetsku učinkovitost, cijene energenata će čini se i dalje biti uzrok velikih glavobolja. Samo u prvom mjesecu recimo cijena plina je samo za Centar za kulturu bila rebalansirana na razini 170.000 kuna, to su velike stvari. Uspjeli smo uštedama na LED tehnologiji rasvjeta, evo ovo je sad mislim treći natječaj ove godine mijenjanja žarulja, ćemo uštedjeti veliki iznos, nešto smo rasvjete smanjili, nismo puno toga gasili, tako da te uštede će nam ostati, ali cijena plina i dalje je dosta visoka i Vlada nas je sve spasila sa ovim cijenama koje su subvencionirane, ali one još uvijek su opet iznad onoga što smo do sada plaćali. Unatoč svim preprekama, gradska uprava Belog Manastira nije odustala od projekata kojima se pomaže razvoju gospodarstva i poljoprivrede. Zadovoljan sam sa onim što smo proveli u gospodarstvu. Evo i dana će biti potpisani, već su potpisani ugovori i isplaćeni gospodarstvenici za ovu godinu. Poljoprivrednici, studenti, srednjoškolci, sve ono što je planirano je izvedeno i za iduću godinu se pripremamo sa većim troškovima, ali naravno i nešto većim prihodima od poreza na dohodak, što je dobro. To znači da tvrtke malo bolje rade, bolje isplaćuju plaće, pa ćemo pokriti minus poreza koji nam do sada, evo, zbog broja stanovnika, dosta manje. U 2023. godinu u Belom Manastiru ulaze sa puno optimizma i nadaju se stabilizaciji na tržištu energenata, no i zaustavljanju negativnih trendova u svjetskom gospodarstvu, kako bi i baranjsko gospodarstvo moglo ostvariti rast. U nastavku iz Osijeka. Sve započelo još 1961. kada je u Osijeku otvoren dislocirani studij prava Zagrebačkog sveučilišta. 12 godina kasnije budući pravnici školovali su se na jednom od studija Osječkog ekonomskog fakulteta da bi 1975. zbog velikog manjka pravnika na ovim prostorima konačno bio ustrojen pravni fakultet kao jedna od najranijih sastavnica Osječkog sveučilišta. 47. rođendan Osječki pravni fakultet proslavio svečanom sjednicom fakultetskog vijeća. 47 godina, više od 10.000 diplomiranih polaznika, od kojih su mnogi danas na najodgovornijim funkcijama u pravosuđu, državnoj upravi i visokom školstvu. Ponosni smo na naše studijske programe koje izvodimo, to su tri temeljna studijska programa, integrirani preddiplomski i diplomski studij pravo, potom preddiplomski stručni upravni studij i naš najnovi, najmlađi studijski program je preddiplomski i diplomski studij socijalnog rada, čime smo postali drugi studij u Republici Hrvatskoj iz polja socijalnog rada. Rekao bih da Pravni fakultet ima visoko kvalitetne referentne nastavnike. Evo tu bih istaknuo da smo prepoznatljivi u Republici Hrvatskoj po našem poslijediplomskom specijalističkom studiju iz ljudskih prava koji je jedini takav u Hrvatskoj. A ove godine Osječki pravni fakultet rođendan slavi u doista dobrom raspoloženju. Pravni fakultet Osijek prošao proces vanjskog vrednovanja reakreditacije i da smo dobili pozitivno izvješće, što više dobili smo bezuvjetnu dopusnicu resornog ministarstva za obavljanje znanstvenih i nastavnih aktivnosti, na što smo posebno ponosni. Izdvojio bi možda da su evo nedavno provedeni izbori za članove Državnog sudbenog vijeća i Državno odvjetničkog vijeća i da je po prvi puta u povijesti fakulteta da imamo predstavnike u oba tijela. U Državno sudbeno vijeće izabran je naš profesor doktor znanosti Mario Vinković, dok je u Državno odvjetničko vijeće izabran prodekan izvanredni profesor Ante Novokmet. Osječko pravo danas broji oko 2000 studenata, a za razliku od nekih ne tako davnih vremena, na posao po završetku studija više ne moraju predugo čekati. Možda je to pozitivna posljedica, rekao bi, ovoga ponešto smanjenog interesa za upisom prava, da nema više hiperprodukcije i da svi oni koji završe pravni fakultet u kraćem ili duljem vremenskom periodu uspijevaju naći posao. Svaki mjesec dobivamo i pratimo izvješća Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i nema, dakle, dugoročno nezaposlenih pravnika. 47. rođendan Osječki pravni fakultet proslavio je svečanom sjednicom fakultetskog vijeća, koji su nazočili i predstavnici grada, županije, sveučilišta.
Od dislociranog studija prije 47 godina, danas je to fakultet koji upisuje 400 studenata godišnje. Velika i važna su sastavnica Osječkog sveučilišta i kao takvi su i važan dio grada Osijeka. Obrazovati mlade generacije izuzetno je i izazovno i odgovorno i ja im se na tome zahvaljujem. Ova lijepa obljetnica isto tako ima i svoje stvari kad se može reći i pohvaliti i nove studijske programe, ali isto tako i u znanstvenom smislu broj novih doktoranata i svega onoga što je važno da studenti budu kvalitetniji, bolji i uspješniji u njihovom poslu. Pravnom fakultetu želim puno uspjeha i naravno da u narednom periodu njihov najvažniji proizvod, a to su studenti, to su kadrovi, bude još kvalitetniji. U ovim turbulentnim vremenima tranzicije Europske unije, dakle, itekako je bitno obrazovati dobre pravnike. U narodu često znamo reći da je pravo i pravda nisu jedno te isto, ali duboko sam uvjeren da profesori pravnog fakulteta, ne samo našeg, nego i drugih, su upravo ti koji nastoje da ta razlika bude što manja, da pravo i pravda budu isti. Pojačavaju se predblagdanske gužve na osječkim prometnicama. Najveće se gužve stvaraju na glavnim cestovnim pravcima kao i u blizini trgovačkih centara. Kako stanovnici šire regije ovih dana stižu u osječki trgovački centar Portal Novu, upravo se na cestovnim prilazima oko i prema tom trgovačkom centru stvaraju velike gužve. U policiji kažu nastoje pomoći u regulaciji prometa kad god i gdje god je to potrebno, ali Osijek je postao veliko cestovno gradilište pa je i puno dodatne potrebe za intervenciju u reguliranju prometa. Postoje razdoblje u godini kada se intenziviraju i prometne gužve na cestama. Sada, pred blagdane, građani nastoju uz svoje redovne obveze stići još obaviti mnoštvo drugih priprema, a to podrazumijeva i kupovinu. Kako je u trgovačkim centrima sve na jednom mjestu, stanovnici šire regije stižu upravo u Osječku Porta Novu. Zbog velikog broja dolazaka pojačavaju se gužve na prilaznim cestama koje vode do trgovačkog centra, pa iako postoji obližnji kružni tok kao najbolje rješenje, sa tri pravca u raznim smjerovima uz ovaj pritisak teško je očuvati protočnost, a nekada vozačima i živce. Porta Novi, ovo nije prvi Božić i nisu prve gužve. Međutim, ove godine imamo malo veći problem nego inače što su se osvjedočili naši posjetitelji, nažalost. Nama je jako žao zbog toga i zapravo na neki način ispričavamo se, ali evo, s naše strane mi smo zaista napravili sve što je u našoj mogućnosti. Svake godine unaprijed prometnoj policiji najavimo kada očekujemo najveće gužve i do sada smo imali njihov suport u smislu da su ili slali prometnu mladež ili svoje djelatnike iz prometne policije koji bi regulirali zapravo promet oko Porta Nove. Ove godine, nažalost, nismo dobili njihovu pomoć. Zapravo, najveći problem je taj da se gužve stvaraju na prilaznim cestama Porta Novi i zapravo posjetitelji onda svojim automobilima ne mogu izaći iz parkinga, promet stoji, čepovi se stvaraju, a evo, nažalost, mi tu ništa ne možemo napraviti po tom pitanju ili je to izvan naših ingerencija. Upravo u ovakvim vanrednim situacijama prometna policija uvijek je tu da pomogne vozačima i očuva kvalitetno prometovanje. U pisanom očitovanju iz Osječko-baranjske policijske uprave stoji da je policija prisutna na svim frekventnim mjestima i upravlja prometom kada je u raskrižima najveće opterećenje, tako i u prometu oko Porta Nove gdje su, kažu, prisutni svaki dan. No dodaju da je Osijek postao veliko cestovno gradilište pa je puno dodatne potrebe za intervencijama u reguliranju prometa i na drugim mjestima. Drugim riječima, svi koji se ovih dana uključuju u osječki promet, posebice u popodnevnim špicama, trebaju se oboružati dodatnim strpljenjem. Muzejska tajna knjiga je i radionica Osječkog arheološkog muzeja, koja je svjetlo dana ugledala u ovo blagdansko vrijeme. Pa tako, nakon što djeca otkriju svu čaroliju Adventa u tvrđi, mogu se zaputiti u muzej i otkriti dugo čuvanu tajnu, jedinstvenu u svijetu. Arheološki muzej na ovaj način želi približiti svoj rad i djeci, jer obično samo odrasli odlaze u muzej, a predmeti ondje zapravo pričaju priče o prošlosti namijenjene svim generacijama. Vjeruje se kako je odlazak u muzej rezerviran za odrasle. Sve priče koje izloženi predmeti ondje pričaju također razumiju samo malo stariji. No Arheološki muzej u Osijeku odlučio je tome stati na kraj i upravo onim najmlađima približiti čaroliju putovanja u prošlost. Arheološki muzej je gdje pokupe stare stvari iz zemlje. Jak je nešto kao puklo, nađu sve dijelove iza lijepe. Arheolozi su ljudi koji traže stare stvari.
Naučila sam da ima jako puno stvari starih prije Isusovog rođenja. Ljudi nisu prije ko danas da imaju struje, interneta, grijanja i to, nego su se ručno su si pomagali da naprave neke pomoćne stvari. I sve su ovo naučili uz pomoć zabavne, ali vrlo edukativne priče Muzejska tajna. Muzejska tajna je nastala unutar projekta kojim smo se zapravo htjeli približiti djeci. Htjeli smo našu muzejsku priču približiti djeci, uključiti djecu u rad muzeja. I nekako vrlo brzo je to se iskristaliziralo da zapravo bi najbolje to bilo da to učinimo sa knjigom, da to učinimo sa pričom o muzejskim predmetima, sa pričom o događajima koji su se dogodili u našem muzeju i ni u jednom muzeju na svijetu. Radi se tako, kaže Josip, dugo skrivanoj tajni koju do sada nitko osim ovih osnovnoškolaca nije otkrio. Sve te stvari koje su izložene, oni su imali jednom sukob, onda su se zajedno pomirili, su se dogovorili i napravili jedan raspored. Ravnatelj je došao, vidio to i bio je sretan. A zašto su oni imali uopće sukob? Pa zato što neki su zlatni, a neki nisu blještavi ni zlatni, pa su se ovi jedni hvalili i tako je nastao sukob. Pa meni bi možda glavna pouka bila da se ne trebamo nikad hvalisati, da uvijek kakav je, da je dobro biti kakav si. Glavni junaci priče iz različitih su povijesnih razdoblja. Neki su sjajni i napravljeni od zlata, neki od gline, no poanta je u tome da su baš svi oni nekada bili jednako korisni, a sada su jednako vrijedni jer nam svi otkrivaju kako je izgledao život ljudi u prošlosti. Potpuno usputno uče i o muzeju. Upoznali su se, recimo, odnosno upoznat će se čitajući sa muzejskim zanimanjima, znači tko je kusost, tko je muzejski tehničar, konzervator, restaurator. Upoznat će malo o radu muzeja. Tako da, evo, to je nešto što je zapravo i ima tu edukacijsku vrijednost ova knjiga. Pa. Nakon što otkriju tajnu, mališani izrađuju glavne likove iz priče. A sama muzejska tajna radionica je koja je najavljena i u sklopu ovogodišnjeg adventa u Tvrđi. Mi se muzealci šalimo i zezamo da je naš muzej, pošto je advent u Tvrđi, mi smo u Tvrđi, da je naš muzej najveća kućica na adventu. Pa onda smo tako i pozvali u tu našu najveću kućicu na adventu na druženje i to ugodno druženje, zato što kad nam dođu djeca uvijek je veselo. Smo pozvali djecu evo u našu kućicu. Nakon višemjesečne neizvjesnosti ipak je odlučeno kako će se igrati novo ukupno 11. izdanje regionalne rukometne SEHA lige u kojoj će, kao i od samih početaka, sudjelovati i našički Nekse. Izvršni odbor regionalne SEHA lige odlučio je kako će u novoj sezoni 2022-2023 sudjelovati 8 momčadi, od kojih će 2 prošlosezonska finalista, mađarski Vesprem i hrvatski prvak Zagreb, imati povlašteni status te će izravno ući u četvrtfinale. Ostale momčadi, uključujući našički Nekse, igrat će u skupini sa po 3 momčadi. Nekse će biti u skupini A s makedonskim Pelisterom i srpskom Vojvodinom. U skupini A također je Vesprem, pa se s njima Našičić klub ne može naći u četvrtfinalu. U skupini B uz PPD Zagreb, koji neće igrati susrete po skupinama, još će igrati makedonski Vardar, slovački Tatran Prešov i srpski Partizan iz Beograda. Pobjednici četvrtfinalnih skupina igrat će na Final Fouru od 21. do 23. travnja 2023. a grad domaćin bit će određen naknadno. Poslije sporta vrijeme, sutra nas u unutrašnjosti zemlje početkom dana očekuju niski oblaci i mjestimična magla. Uglavnom od sredine dana ljepše u sunčana razdoblja. Na večer će ponovno biti mjestimične magle. U kopnenim predjelima bit će slabog i umjerenog jugozapadnog vjetra. Jutarnje temperature između 1 i 6, a maksimalne dnevne u kopnenoj će se Hrvatskoj kretati između 9 i 13 Celzijevih stupnjeva. Poštovani, hvala što ste bili s nama u našem dnevniku. Budite i dalje uz program Osječke televizije. Doviđenja.